Meni se u studiju pridružio bivši ministar zaštite okoliša, gospodin Slaven Dobrović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dva su danas od događaja u Hrvatskoj, a nadovezat ćemo se i na govor premijera koja možete komentirati. Prvo je predaja apela znanstvenika Republike Hrvatske za klimatsku akciju. 500-tinjak znanstvenika je potpisalo tijekom prosinca apel za klimatsku akciju koji su predali vladi RH, Sabor, Uredu predsjednika i Ministarstvu zaštite okoliša. To je prva tema. A druga je to da se danas održala svečana dodjela ugovora u sklopu poziva Šema za jačanje primijenjenih istraživanja za mjere prilagodbe klimatskim promjenama na Fakultetu elektrotehnike i računarstva. Ono što želim reći je dvije akcije. Premijer Plenković koji govori da Green Deal, dakle taj zeleni plan, će biti u fokusu i hrvatskog predsjedanja. Vi kao bivši ministar zaštite okoliša, vjerujete li da se hrvatska politika u ovom trenutku pokrenula kako bi to stavila na listu svojih prioriteta? Pa, ja bih volio da je to tako. Međutim, s obzirom da sam bio u vladi, znam kako se shvaća okoliš, a naravno i klimatske promjene, onda mi je jasno da se u stvari radi samo o jednoj PR razini. Dakle, to je popularno, to je europski, dakle zalagat se za rješavanje problema klimatskih promjena i okoliša općenito, pa je nužno to bilo staviti na agendu i onda naravno da i ugovore predsjednika vlade, onda se i to nalazi mjesto. Međutim, moramo znati da to nije neka tema u oblacima, da ona ima sasvim konkretne poteze u raznim sektorskim politikama i da se te promjene ne događaju. U Hrvatskoj ne. A jesu li dobre politike u Hrvatskoj? Postoje li dobre politike koje se ne provode ili ne postoje niti dobre politike? Pa mi nemamo, evo, imamo energetiku recimo, dakle još kad je bila zadnja strategija prije 10-12 godina, ona je bila katastrofalna. I ja kao ministar sam se morao boriti s idejama o izgradnji termoelektrana na ugljen, uvozni, od 500 megavata ili one na plin od 500 megavata. Dakle, to je jedan strahovito jak fosilni lobi koji smatrao da eto, idemo sad i prilika, to su investicije, idemo graditi energetski sustav, on mora biti čvrst, jak, pouzdan i to je to. U kojoj to sprezi sa okolišem, u kojem je uopće stanju okoliš, kako se dramatično penju koncentracije stakleničkih plinova i kako u stvari snažan treba biti odgovor društava, pa i našeg, mi smo dio Europe, a naravno to je stvari svijeta, to nema veze. Dakle, mi moramo smanjiti emisije stakleničkih plinova jer se one koncentracije se nezaustavljivo penju. I naravno da energetika je ta koja mora dati odgovor. Mora dati, ne znam, transport, promet, mora dati poljoprivreda, mora dati gospodarenje otpadom. Dakle, gospodarenje otpadom je jedna od tema koja se doista u svakodnevnici tiče svih nas. Gospodin Milan Bandić je prvo najavio to veliko poskupljenje što se tiče samog odvoza otpada. Danas evo čitamo da je to poskupljenje ipak neće biti baš tako. Građani grada Zagreba se suočavaju sa raznim problemima kada pokušavaju reciklirati svoj otpad, a tu su i brojna neodgovorena pitanja. A tu je i ta neobičnost. Pa ne možete vi najaviti poskupljenje i reći da je prijeko potrebno, pa se onda predomisliti je li to pritisak javnosti je prevelik. O čemu se tu radi? Pa evo, to je upravljanje, to jest vođenje grada u maniri faraona. Dakle, najava poskupljenja, jer on naravno nije taj koji donosi tu najavu. Međutim, on spasonosno sada rješava, dakle, čuva građane od poskupljenja. Šta je to? To je jedna katastrofa od upravljanja gradom. Mi uopće nemamo sustava. Dakle, gospodarenje otpadom već dugo nije ono što je nekad bilo. Skupimo otpad u smeće, u kantu i odvezimo to negdje na odlagalište. Dakle, to već dugo nije slučaj. Danas se od gospodarenja otpadom traži da se uspostavi kružna ekonomija. Dakle, da naše krute ostatke
vratimo u sustav. Da, ali nažalost u velikom dijelu Hrvatske to još uvijek tako funkcionira kao što ste vi rekli. Stavite u vrećicu dakle, i odvezite nužna negdje. Je tranzicija. Ja sam se jako s time bavio i donijeli smo i plan gospodarenja otpadom koji je omogućio da se novci europski troše upravo za tu namjenu, za jačanje ekološke infrastrukture. Doduše, novi ministar je brzo donio odluku o implementaciji u kojoj je podigao kapacitet onoga što je u stvari mjera za neuspješnost sustava. Dobro, a to je onda u potpunoj suprotnosti s ovim što kaže premijer Plenković. Da, znači, da, to je jedna apsurdna stvar. Dakle, međutim, nisu svi građani svjesni da ti to mogu povezati. Naravno, stručnjaci, ljudi koji rade na sveučilištima, ljudi koji su upoznati s temom, njima je jasno da tu postoji nekakva rupa. Dakle, jedno se govori, a drugo se provodi. A Zagreb je posebna priča. Mi naprosto nemamo sustav. Dakle, sustav bi značio prvo da se on zatvori. Sustav prikupljanja. Ne moraju biti ove kante. Ove kante danas u gradu izgleda kao da ih je voda donijela. Dakle, Zagreb je zatrpan smećem. Možemo doslovno reći. On je zatrpan smećem. Dakle, on ne funkcionira. Dakle, vi moramo odvojeno prikupiti. Dakle, minimalno je bio otpad, reciklabilne tvari i ostatak. I taj se biootpad mora odvesti negdje na kompostiranje, tamo se konvertira u kompost i on ima primjenu jako dobro u poljoprivredi. Reciklabilne tvari, papir, da bi on dospio u papirnu industriju, on mora proći kroz sustav sortiranja, dakle na jednostavna traka na kojoj se odvajaju te reciklabilne tvari, one se prešaju, baliraju i mogu se odvesti dakle, negdje za malo novaca. To je ono što omogućuje da se sustav popravi u smislu recikliranja. To bi značilo da građani koji recikliraju bi trebali, ukoliko se gospodari, i manje plaćati. Tako je, to je drugi dio usluge sustava. Dakle, ovo je infrastruktura. Jer oni također rade tako je u sustavu točno. Na jedan dakle, način. Tu nema ništa bez građana. Dakle, građani i komunalni sektor su ovdje saveznici. I oni zajednički imaju zadatak što više otpadnih tvari pretvoriti u sirovinu koja vrijedi novac. Da, ali onda da im se to ne naplaćuje više, tako razumijete, je. Dakle, da se ne povećava cijena. Ako vi recimo kod kuće odvajate i imate vrlo malo ostatka, a vaš susjed ne i on se smije tome jer on to nije shvatio, jer njemu je to smiješno ulagati taj osobni napor za neki opći doprinos u koji on ne vjeruje. Međutim, sustav koji je dobar bi morao razlikovati njega i vas. Jer fiksni dio vam je isti, međutim ovaj varijabilni bi u njegovom slučaju trebao biti daleko veći jer on svojim ponašanjem, stvarajući smeće, to jest uništavajući reciklabilna svojstva papira i plastike, stvara štetu, to jest propušta, umanjuje mogućnost da komunalni sektor od toga profitira. Dakle, financijski smanjuje ukupne troškove sustava. Da, to se ne događa. To je sve sustav. To u Zagrebu se ne događa. Odnosno, da pojednostavnimo, sustav bi trebao stimulirati novčano građane koji aktivno pridonose odvajanju otpada, a ove ostale opaliti po džepu, možemo tako, to tako je, zamišljeno je da postoji fiksni sustav, dakle za hladni pogon. Taj fiksni sustav bi trebao biti što niži, a varijabilni sustav ovisi o vašem ponašanju. Dobro, idemo samo reći ono što je građanima, pa tako vjerojatno i meni i vama, u ovom trenutku problem. S jedne strane, dobili smo svi te vrećice. Vrećice s plastikom stoje danima ispred ovih zelenih kontejnera. Bio otpad, to su prevelike vrećice, on bi se trebao naprosto iznositi češće jer to smrdi, bio otpad koji stoji 7, 8, 9 dana dok vi ne napunite tu vrećicu. I ono što su vjerojatno građani počeli primjećivati je da su se počeli skupljati miševi, štakori i ostali koje, evo recimo i u mom kvartu tamo, ja ih do sad nisam vidjela dok nije krenuo taj bio otpad koji se naprosto ne odvozi toliko često. To je što posljedica. Znači da je sad to cijeli niz problema za nas koji odvajamo otpad. Tako je. Dakle, a najavljaju se veći račun. Nas kao da uvjerava, dakle netko u tom projektiranom kaosu, da je to sve skupa ludost i da se to ne isplati. Međutim, ne smijemo izgubiti pouzdanje u nešto što je razumno i moguće. Uostalom, primjera imamo i u Hrvatskoj, a to je da se sustav kompletno uspostavi. Oni se još uvijek drže odvoza miješanog komunalnog otpada na razini 2-3 puta tjedno, a bio otpad u vode, dakle, prilično skromno i sramežljivo i donose, naravno, vrlo rijetke termine odvoza. Bio otpad je taj koji stvara problem. Ako uklonite bio otpad iz smeća,
to je, to više nije ni smeće, onaj ostatak. Onda ste smanjili problem ambijentalni, higijenski, dakle problem smrada, međutim, taj biootpad treba ljudima odvoziti. Kod nas je kaotično, dakle, to da nema sustava. Dakle, ja osobno sam dobio komposter, pa sam dobio zelenu ovu smeđu posudu koja je jako prevelika. Sad ne znam šta još mogu očekivati u vrećicu. Dakle, to je, vidi se da nitko ne promišlja sustav u cjelini, sustav koji bi morao dati odgovore na sve pitanje građana, koji bi morao ići za tim da je efikasnost to veća i da je sustav naplata što pravedniji. Dobro, idemo za kraj još samo nešto pojasniti. Vi kažete da ste se trudili, neću reći niti urediti sustav, nego uvesti sustav. Jeste bili izloženi lobijima, napadima i može li se to napraviti bez ozbiljne zajedničke odluke ljudi koji upravljaju zemljom na nacionalnoj i lokalnim razinama? Dakle, poznato je, ja sam više puta govorio, dakle, da je najveći hrvatski problem je mreža, dakle, klijentelističko-koruptivna. Ona je u svim razinama, dakle, u svim sektorima. U otpadu itekako. Naravno da sam ja imao spoznaju kako urediti sustav gospodarenja otpadom. Sudjelovao sam u izgradnji onoga na otoku Krku, koji danas ima gotovo 60% odvajanja i oni su postigli ciljeve. Prema tome znam kako to načiniti. I prvi korak je bilo izgradnja, to jest donošenje plana gospodarenja otpadom. Kada su klijentelističke sile, organizacije, sprega, mreža vidjela da ja nastojim tih pola milijarde eura njima izmaknuti iz njihove kasice iz koje oni misle financirati svoje objekte, oni su uprli sve snage, ne bili naravno ideju novoga ministra prikazali kao smiješnom i neizvedivom. I tu se vidi ta bolest našega društva koje naravno moramo izliječiti i to se može napraviti, da se na svim razinama, dakle i kroz određene stručne udruge koje su naravno režimski povezane i uvijek nakačene na određeni način na tu klijentelu, u pojedine zajednice, ne znam, po institucijama kao što je Hrvatska gospodarska komora, imao sam velike otpore iz Hrvatske udruge poslodavaca. To je ono, nažalost, što se u Hrvatskoj još uvijek događa i što ne da razvoj. Jer mi ne možemo otići naprijed bez da se oslobodimo tih klijentelističkih sprega. Gospodine Dobrović, hvala vam na gostovanje. Hvala vama.